Udruženje građana Respekt Fojnica nastalo je prije nekoliko godina, a glavna želja je bila i ostala da se ratom uvelike pokidani odnosi među ljudima na prostoru Fojničke općine poprave koliko god je to više moguće. Glavni akteri, braća Pero, Marinko i Darko Tomičić, na radu u inozemstvu, a sve aktivnosti u Fojnici vodi njihov školski prijatelj Adnan Koljiši, ne odustaju od želje pridonijeti zbližavanju ljudi. Poslije Božićnog organizirali su i Bajramski nogometni turnir. I ove godine udruženje Respekt i nogometni klub Respekt je organizirao Bajramski turnir na kojem je učestvovalo preko 200 dječaka iz 8 općina Kaknja, Visokog, Sarajeva, Kreševa, Kiseljaka, Fojnice i ostalih gradova. Turnir je izuzetno fair i korektno protekao bez jednog incidenta uz veliko druženje komšija, susjeda, što je i bit ovog turnira, i Bajramski i Božićni i svi turnira koji organizira udruga Respekt. Nikada u ovakvim prigodama rezultat nije u prvom planu. Najvažnije je da djeca uživaju i igraju omiljenu igru. Igram za ekipu Ostružnice. Plasirali smo se u finale. Bilo je još ekipa iz Visokog i Busovaće. I meni je bilo drago da sam upoznao svoje nove prijatelje. Za nekoliko mjeseci opet će Respekt organizirati neke memorialne turnire i turnire prijateljstva, a od ostalih aktivnosti treba napomenuti organiziranje brojnih humanitarnih akcija za koje braća Tomičić uopće ne žele javno govoriti. Važno je, kažu, pomoći najugroženijima, a iskrena pomoć ne zahtijeva nikakvo javno objavljivanje. Umjesto toga zahvaljuju Ramićima i Husein Bašićima koji su prepoznali važnost njihove ideje te im sve više pomažu u različitim aktivnostima.